U ovome videu predstavit ćemo vam još jednu značajku Husqvarnine robotske kosilice. Ne samo da naša Zlata može kositi danju i noću, po kiši i po suncu, Zlata je u usporedbi s klasičnom kosilicom značajno tiša. Ne tako davno, vikendi su bili rezervirani za održavanje travnjaka i tad nam je buka koju proizvodi kosilica bila sasvim normalna. Od kad je zadatak održavanja travnjaka preuzela Zlata, ne samo da imamo više vremena za slobodne aktivnosti i uživanja, već smo se i u potpunosti naviknuli na njezin neprimjetan i nečujan način rada. Travnjak pak izgleda savršeno i bez buke, a sve to zahvaljujući Zlati. Izgleda da buka ne mora biti sastavni dio košnje travnjaka. Ipak, nije sve tako savršeno, jer na buku okolnih kosilica još uvijek ne možemo utjecati. Iz čiste znatiželje nas je zanimalo koliku buku stvara Zlata. I zaključili smo da je čak tiša i od samog vjetra.